Zbog sve većeg problema ilegalne gradnje u Konavlima, lokalno stanovništvo, kako sami kažu, traži da općina zauzme puno jači stav. U protivnom, čemu općina, općinske službe i čemu uopće općina određuje kako će izgledati prostorni plan i kako će ga praviti? Poruka se šalje da zapravo nam općina ne treba, urbanistički planovi nam ne trebaju, da može svak raditi što ih je volja. Iz općine danas zanimljiva reakcija. Ja ne znam uopće što vi mislite pod pritiskom. Znači, svi ste vrlo dobro svjesni situacije, manjka ljudi i organizacije u određenim drugim tijelima. Znači, ne može uopće, općina može apelirati, općina može moliti više instance za pomoć, ali ne možemo mi organizirati građevinsku inspekciju, niti možemo utjecati na razu drugih javnopravnih tijela. Konstatacija ta, pazite, ne može općina riješiti probleme koje ne može riješiti. Općina Konavle u rujnu i listopadu ove godine utvrđuje nepravilnosti i obje sporne građevine prijavljuje Državnom inspektoratu. Za one građevine za koje je potreban glavni projekat, zato je nadležna građevinska inspekcija. Naravno da mi po prijavi komunalno redarstvo, komunalni redar, po prijavi mora izaći na teren i utvrditi što se događa, da li je to iz djelokruga njegove nadležnosti ili je za određeni slučaj nadležno neko drugo tijelo. To je ono što komunalno redarstvo treba i mora napraviti i ono to u svakom slučaju i radi. Mikulić tvrdi kako komunalni sustav radi sve u svojoj nadležnosti. Mi možemo u našem djelokrugu rada komunalnog gospodarstva govoriti o boljoj organizaciji, o jačem ekipiranju, ali mi svoj posao obavljamo i tu ne vidim nikakvih problema. Sad ići debatirati na nekoj razini na kojoj gospodar koja debatira, mislim ne bi želio ulaziti uopće u takve priče. Mikulić objašnjava i kako prema njegovom saznanju Državni inspektorat još uvijek po prijavama nije izašao na teren. Tako da mi smo imali osim tih prijava još par nekakvih drugih, ali ništa alarmantno kao što to bi se dalo iščitati iz izjave gospodara Kojana. Resorni pročelnik oštro poručuje da problemi ilegalne gradnje kao i problemi ilegalnih deponija nisu ni približno ozbiljni kao što ih se prikazuje. To je toliko toliko sada napuhano da ja uopće nemam komentara na to. Ima uvijek primjera i uvijek će ih biti. Isto kao što ste neki dan radili primjer odbacivanja otpada, bilo ga je i uvijek će ga biti. Ali da je toliko alarmantno stanje i da je toliki to gorući problem kao što ste vi naglasili tamo, ja se ne bi složio sa tom konstatacijom. Znači, ima takovi pojavnosti, daleko od toga da ih nema, ali sada je to u tolikome obimu, ne mogu se ni u kom slučaju složiti. Stav općine je sljedeći. Ilegalne gradnje i odlaganje otpada uvijek je bilo i uvijek će biti. S druge strane, Konavljani se pitaju čemu služe nadležne institucije i kakva se poruka šalje nekažnjavanjem ovih prema riječima predstavnika općine nealarmantnih problema.